sa Žarkovice na Grabovicu. Tako je zamišljeno prebacivanje napuštenih životinja iz improviziranog azila u Novi, 12.000 kvadrata velik, s 12 paviljona i kapaciteta za 352 životinje. Projekt je to o kojem se priča godinama, a danas pogotovo, jer je završena e-konferencija. No pompozne najave ne impresioniraju one koji se već dugo brinu za napuštene životinje. Moje osobno mišljenje, pa ako obećavaju 20 godina i nisu se pomakli s mrtve točke, mislim da ništa od toga. 21 godinu govorimo, odnosno govore, o projektima, građevinskim dozvolima, EU fondovima, a mi smo na istom mjestu na Žarkovici. Ko Boga ih molim, ali stvarno ih molim sve skupa. Zašutite dok nešto konkretno ne učinite. Kad učinite, veselit ćemo se zajedno sa svim sugrađanima, sa svim životinjama, sa svim ljubiteljima životinja. U krajnjoj liniji bit će riješen jedan veliki komunalni problem koji trenutno rješavaju volonteri Društva za zaštitu životinja i svi dobri ljudi u ovom gradu. U gradu Dubrovniku čvrsto stoje pri stavu da je ovaj put to zaista to. Naravno, uvijek mogu pravdati razmišljanja tih ljudi koji rade na Žarkovici obzirom da su im godinama nešto obećavali pa se to nije ispunilo. Ali ovo je konkretno. Dakle, mi smo prvo konkretno pronašli lokaciju, a i oni sami su bili svjesni koliki otpor su razne lokacije stvarale kod stanovništva. Dakle, prvo smo našli lokaciju, nakon toga smo prostorno-planski definirali tu lokaciju kako bi se na njoj moglo bilo što graditi. A onda, nakon toga smo izradili projektnu dokumentaciju za idejno rješenje, pa za glavni projekt i sada smo pokrenuli i završili e-konferenciju, što je posljednji korak pri ishođenju građevinske dozvole. Ostao je još jedan, kako kaže gradonačelnik, mali korak, očitovanje susjeda, kojih ima po cijelom svijetu, čak i u Peru. Sve to da bi se riješio ozbiljan problem zbrinjavanja napuštenih životinja. Vas da ih ostavljaju ne educiraju se ljudi, znači ne rade se bitne stvari, provjera čipiranih, nečipiranih pasa. I da napomenem, znači izgradnja azila kao ni bilo čega drugoga nije diskrecijsko pravo bilo kojeg čelnika jedinica lokalne samouprave, to je njihova zakonska obveza. Znači oni su obvezni kao napraviti starački dom, vrtić ili bilo što drugo, napraviti i sklonište za napuštene životinje. Zato pozivam sve čelnike jedinice lokalne samouprave, pokrenite se, birali smo vas da poštujete zakone i da činite dobro, a ne da kršite zakone ove države. A što su sljedeći koraci? Ukoliko susjedi ne budu imali prigovora, izdaće se građevinska dozvola. Naravno, dobivanjem građevinske dozvole se nije riješilo sve. Treba riješiti pitanje novca i očekujemo da ćemo upravo kroz program oporavak i otpornost dobiti tih prijeko potrebnih 30 milijuna kuna, s čime bi onda mogli započeti gradnju tog jednog od najvećih azila za životinje u Europi i s čime bi grad Dubrovnik onda u potpunosti ispoštovao i svoju zakonsku obvezu. Kad će se projekt realizirati, teško je reći, jer izgradnja se čini poprilično sigurnom ako se ne razmišlja o zastojima poput financija ili primjedbi susjeda iz Perua. A kroz godine smo svjedočili da su planove za novi, bolji, ljepši dubrovački azil stopirale i manje zapreke.